Izvolite, komentirajte. Ja sam isto htio reći, ovo što ste vi rekli zapravo, ja bih htio reći da u našem društvu je zapravo, a ovdje govorimo ipak većinom o starijim ljudima, znači koji su, koji su kandidati za palijativnu skrb, makar jasno ima i mlađih puno, starost kod nas nije in uopće. Biti star je loše. Biti star ne znači biti cijenjen, ugledan i tako dalje. Njeguju se neke druge, ali, doktore, druge vrijednosti. Ali, doktore, zar nije, kao što reče doktor Đorđević, zar nije nepristojno i necivilizacijski? Apsolutno. Da ja od vas, kao svoga, očekujem i automobil, i stan, i vilu, i vikendicu, tako, da mi to što prije prepišete, a da vas ja što prije otpremim. A s druge strane, moramo biti svjesni toga da je Hrvatska jedna od najstarijih nacija, najstarijih zemalja u Europi. Mi imamo sada preko 17% opće populacije koje je starije od 65 godina. Projekcije su da ćemo do 2050. godine imati 25% ljudi starijih od 65 godina. Znači, četvrtina stanovništva bit će starija od 65 godina. Ako ne mislimo sada na stare, moramo misliti na sebe, da tako kažem, kada ćemo biti stariji, i moramo biti zapravo sretni da tu dob doživimo. A onda kad dođemo u tu dob, onda moramo, znači, biti civilizacijski tretirani, i ja ovo vidim, baš ovo njegovanje, ovo razvijanje palijativne medicine kao civilizacijski iskorak u Hrvatskoj, koja kreće prema tim trendovima koje se u suvremenoj Europi apsolutno već postoje dugo vremena. I još tri rečenice ili četiri kako bi i našu zaspalu savjest i svijest probudili. Kakve sve boli, s čim se trpi, s čim se susreće čovjek koji je neizlječivo bolestan, bez obzira na Alzheimera, na onkološko ili na neke druge tipove neizlječivih bolesti. Ljudi se moraju s tim suočiti. Točno. Kao prvo, postoji ona bol koja je primarna bol od koje ljudi jauču, ali postoji i druga bol. Postoji bol osame, postoji bol patnje zato što je ta osoba napuštena od drugih. Jel? Postoji bol što je ta osoba razočarana od društva, od svoje djece koje su je napustile. Prema tome, mi moramo o tome svemu razmišljati. I mi je li teško ljudima pružiti jednu mladu ruku ovako jednoj, kao što je zapravo jedan moto, jedna prekrasna slika? Ja sam uvjeren da će to... Ostani akcija, ostane uz mene. Da će to u budućnosti biti ovakvih susreta svakodnevnih, i da će to biti nešto što će biti normalno, a ne nešto što treba promovirati i što treba poticati. I sam naziv akcije Ostani uz mene nismo mi izmislili. To je dio pisma jedne naše pacijentice koja je oboljela od maligne bolesti. I onda joj se u životu dogodi mnogo toga, da ju se napusti, da joj propadne brak, da ostane sama, i završava pismo: najstrašnije mi je i bojim se, možda sam nešto trebala promijeniti u životu i reći ranije: ostani uz mene. Jer mi smo skloni, kad čovjek ima patnju, kad boli od neizlječive bolesti, ma kako se busali u prsa i mislili da smo civilizirani i da smo ljudi, zapravo često puta takve ljude i napustiti. I upravo zbog toga, to su pojedinačni primjeri, da se to ne bi događalo, mi moramo senzibilizirati hrvatsku javnost da postoje neki ljudi, mnogi ljudi tu negdje uz nas, na koje smo često puta zaboravili, a koji su patni, koji su potrebiti, kojima i ljudska ruka i ljudska riječ mogu mnogo toga značiti u životu. Ajde, recite još nekoliko rečenica, doktore Đorđeviću. Što sa centrom, novim centrom koji vodite? Želite poručiti i struci? Što želite poručiti bolesnima? Što hrvatskoj javnosti? Što medijima? A što onima koji u politici i u društvu odlučuju? To je važno. Osnivanjem Centra za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine, mi u prvom redu želimo ukazati da u medicini, da u odnosu među ljudima je odnos nešto što je najvažnije. Dakle, odnos dvije jedinke, dva bića, jedan koji je stručan, drugi koji treba pomoć. Ukoliko taj odnos ne postoji, ukoliko komunikacija ne postoji, onda se javlja nezadovoljstvo. Onda ili ne surađuje u liječenju ili napušta tretman. Nažalost, često puta upravo zbog nedobre komunikacije ljudi su se prestali liječiti, mnogi su umrli, a nisu trebali umreti. S druge strane, često puta u toj našoj edukaciji smo otišli u tehnologije, a zaboravili na ljude. I mi moramo, zašto? Vezano za studente medicine,
uvodimo predmet komunikacija u medicini, komunikacija sa čovjekom, da bi oni se mogli emocionalno otvoriti, da bi mogli pokazati svoju emociju prema onom koji ju treba. A onaj ko boluje od neizlječive bolesti trebaju više nego itko drugi. Da nam se ne dogodi da na hodniku jedne bolnice vam se liječnik obrati i kaže: čujte, mi smo vašeg oca otvorili, našli smo da je karcinom, da je pun metastaza, mi smo ga zatvorili, možete ga povesti doma. Upravo da takve poruke se ne bi događale, a danas se događaju, i danas mi znamo da se događaju često puta i ne zbog toga što netko nije imao vremena, nego što se bojao suočiti sa emocijama, sa reakcijom onog člana obitelji ili pacijenta, da mu objasni o čemu se radi. Što više vremena provedemo objašnjavajući, dogovarajući se zajedno sa onim koji je obolio ili sa članom njegove obitelji, toliko ćemo biti uspješniji u liječenju. A što želim poručiti svim kolegama? Oprostite, niste pretpostavljam izostavili i medicinsku etiku, koja je ne samo komunikacija i komunikacijske vještine. Apsolutno, pogotovo klinička medicinska etika, etički zakoni koji postoje od onog informiranog pristanka o kome se toliko govori u medicini, pa do onih najtežih riječi saopćavanja, dijagnoze i svega ostalog što je preostalo. Mi, nažalost, od toga smo često puta bježali. I mislili smo, ako znamo lijepo govoriti hrvatski, da zapravo znamo i komunicirati. Komunikacija u medicini je jedna znanost, jedna struka. I svaki liječnik će u svom životu morati barem 250 do 300 tisuća puta savladati ovu vještinu. Dakle, komunikacija postaje nešto što će on upotrijebiti najviše puta u svojoj liječničkoj praksi, a na nama je zapravo da ga naučimo. I kad danas dođete u svijet, a prošli smo, Bogu hvala, najuglednije ustanove, vidjeli, zapravo oni koji dođu na edukaciju, oni su to već prošli u tijeku svog medicinskog fakulteta, ali se i onda ponovo kao liječnici vraćaju da bi to obnovili i svake godine imaju određeni broj sati. Nebitno je da li ste vi kardiolog, nefrolog, onkolog ili bilo koja druga specijalnost, dijabetolog osobito, bilo koja druga specijalnost, vi morate znati komunicirati. Vi se morate emocionalno postaviti prema svom pacijentu. Vi mu morate pružiti nadu. To znači da mu mi ne pružimo nadu, onda je on izgubljen. Onda on to doživi. Onaj neverbalni dio naše komunikacije pacijent osluhuje, on gleda. Da, znam, ali to znači da ćete vi vašim kolegicama i kolegama, da ćete nama kao pacijentima, da ćete nama kao javnosti morati poručiti da mnogo toga u našem sustavu vrijednosti, u našim moždanim vijugama, u mentalitetima promijenimo, i to što prije. Pa ja mislim da ćemo to, čim bude naš centar gotov, čim ga opremimo, već je krenula edukacija, jedan predmet je krenuo, komunikacija u medicini za 4., 5. i 6. godinu medicinskog fakulteta, ali ćemo mi zapravo imati cijeli niz radionica sa svim specijalistima u Hrvatskoj, upravo vezano za, i ono što ne smijemo zaboraviti, educirati hrvatsku javnost da prihvati i ove neizlječive bolesti, i karcinom, i demenciju, kao nešto što je kronično, što nije smrtno. I taj dio, pokret preživjelih u svijetu je enorman. I kod nas je taj pokret ogroman. Mi radimo i u ovoj udruzi sve za nju, žene oboljele od karcinoma dojke. Da vi znate kakvi su to susreti koji traju po nekoliko sati. I kad čujete od tih žena kako je bilo saopćavanje dijagnoze, kako su to primili, koji su to bili odnosi, onda vam zapravo odjedanput se postidite da ste liječnik. Tako da poželite odmah umrijeti kad vam priopće, no? Pa ja sam se upravo tako osjećao na tom posljednjem sastanku sa njima, a zapravo pokušavate sad stvoriti jedan novi sustav vrijednosti ljudskog odnosa, da shvate da ih trebamo, da su oboljele, da će preživjeti, da se mi moramo boriti za kvalitetu njihova života, jer kroz kvalitetu njihova života diže se i kvaliteta njihovih obitelji i njihove djece. Pritom zaboravljamo da to sve što ste vi izgovorili sutra čeka nas. Mi to sad s ovog mjesta vjerojatno ili u svakodnevnom životu zaboravljamo. A s druge strane, doktorice Braš, uz nastavno što je govorio gospodin Đorđević, treba javno i jasno reći kako usustaviti,
kako u medicinske ustanove, u bolnice, u domove zdravlja. Koga pozvati i prozvati da to konačno počne raditi? Pa evo, hvala vam na vašem pitanju. Pa čekajte, je li važniji čovjek? Je li važniji naš bliži, daljni, drugi, drugačiji i različit, ali čovjek? Nego sve ovo što vi dnevno, materijalno, ili mi dnevno, materijalno, ne znam kako drugo, trčimo, žurimo, unesrećujemo se, a zaboravljamo drugo. Ja mislim uvijek da je čovjek najvažniji i ja osobno vjerujem u borbu za život do zadnjeg trenutka. I kažem, cijela palijativna medicina ide za puninu života do kraja. Ali što se kod nas događa? Sve ovo što smo čuli, pacijenti sad već dolaze u psiho-onkološku ambulantu kod mene 5. godinu na Rebro. Gdje sad fali sustav? Dakle, mi komuniciramo sa bolesnikom. Meni, nažalost, dolaze pacijentice koje su negdje otprilike dobi kao ja prosječno. Imamo dosta, danas ujutro su mi bili roditelji djece oboljeli od malignih bolesti. Dakle, mladi ljudi, djeca. Dođete do jedne točke kad vam sustav ne da, da u onom trenutku kad se bolesnik više ne može popeti kod mene na šalatu, kad ide u terminalni stadij, kad je patnja najveća, da ja njemu ne smijem otići u kućne posjete. Da ja nemam mogućnost biti dio mobilnog tima. Znači, u sustavu treba omogućiti da u onom trenutku, ako spomenuo docent udrugu Sve za nju, dakle, ta je udruga krenula sa svojim pokretom da se stvori prvi centar za psihološku pomoć tim ženama. Ali u onom trenutku kad imate bolesnika koji sad treba najveću pomoć, mi smo osuđeni da meni pacijentice koje u miru doma pišu SMS-ove, pošaljite mi još jedan SMS dok sam živa, da se preko njih opraštam ili da mimo svoje prakse odem. Ali to meni sustav ne omogućuje. Znači, rješenje je takvo da se uvedu, kao što je spomenuo docent, palijativni timovi koji će moći ići u kuće bolesnika, bilo iz bolnica, bilo iz domova zdravlja ili ustanova, timovi koji su bolnički, da se ljudi koje mi educiramo i educirat ćemo još i koji su educirani, da im se omogući da rade. Dakle, ja bih itekako otišla toj osobi kući, ali moram i to sustav omogućiti, jel? Ista je stvar i drugdje. Mi dakle nudimo se kao akcija, kao stručno društvo, da smo spremni pomoći u izradi te nacionalne strategije. Spremni smo ići korak dalje. Ono što je nama jako drago, to je da Medicinski fakultet u Zagrebu nam daje veliku podršku, ne samo u ovom znanstveno-stručnom dijelu, nego da već postoje naznake daljnje borbe i za prve ustanove. Ja sam sigurna, ako mi nastavimo ovakvim entuzijazmom, da ćemo mi vrlo brzo moći reći da imamo i prvu zdravstvenu ustanovu. Ali bez jedne mreže, bez strategije, to je samo jedna.